Pjesme u noći, 18. travnja. I uzeo je čašu, zahvalio Bogu i dao im je, govoreći, pijte iz nje svi. Matej 26, redak 27. Komentar. Naš gospodin jasno izjavljuje da čaša, rod trsov, predstavlja krv, pa stoga život. Ne život koji je zadržan, već proliven ili dan, predan, žrtvovan život. On nam kaže da je to bilo za oprost grijeha i da svi koji trebaju biti njegovi moraju piti iz nje. Moraju prihvatiti njegovu žrtvu i prisvojiti je s vjerom. Svi koji bi željeli biti opravdani kroz vjeru, moraju prihvatiti život iz tog jednog izvora. Oni neće tvrditi da vjera i poslušnost bilo kojem velikom učitelju može dati istu stvar i donijeti vječni život. Ne postoji drugi način da se postigne vječni život, osim kroz prihvaćanje krvi koja je jednom bila prolivena kao otkupna cijena za grijehe cijelog svijeta. Nema drugog imena ispod neba danog ljudima po kojem se možemo spasiti. Slično tome, ne postoji drugi način da postignemo novu prirodu osim kroz prihvaćanje gospodinovog poziva da pijemo iz njegove čaše i da budemo slomljeni s njim kao članovi jednog kruha i da budemo ukopani s njim u krštenje u njegovu smrt i da tako budemo s njim u njegovom uskrsnuću u slavu, čast i neraspadljivost. Neka bismo stoga, kada slavimo taj veliki spomen na njegovu smrt, dali zahvalu gospodinu za naše opravdanje i također za našu veličanstvenu prednost koju uživamo da budemo sužrtvovatelji s našim otkupiteljem, dopunjavajući što nedostaje mukama Kristovim za tijelo njegovo. I dok smo tom prilikom žalosni i zamišljeni, i dok razmišljamo i preispitujemo se tom prilikom, neka bismo, kao što je učinio i naš gospodin, pobjeđivali kroz vjeru i išli naprijed, pjevajući hvale onome koji nas je pozvao iz tame u svoje čudesno svjetlo i koji nam je ukazao prednost da imamo zajedništvo u ovom velikom naravnanju koje je sada u tijeku. Ponovno čitamo tekst. I uzeo je čašu, zahvalio Bogu i dao im je, govoreći, pijte iz nje svi. Matej 26, redak 27. Himna koju večeras pjevamo je pod rednim brojem 122. Sjećajući se krvi te što ju prosu za svijet, danas pjevam u spomen tom ogrnut bjelinom. Vjerom uzimam ovaj kruh, simbol tijela Kristovog. Uskoro s one strane tam dobit ću život ja. Ovo vino što blista
pijemo s ovom vjerom, simbol krvi Gospodnje je, s kojom nas otkupi. Spomen taj nas podsjeća da smo napustili svijet, da ćemo ući u nebo, vladat tisuću ljet.